U okviru projekta Jačanje sektora civilnog društva, danas su u Tesličkoj mjesnoj zajednici Đulići počeli aktivnosti na uređenju školskog dvorišta. Projekat se realizuje kroz zajedničku saradnju dva udruženja, Sarajevskog Nešto više i Modus iz Teslića. U udruženju građana Nešto više kažu da je uređenje školskog dvorišta i sportskog poligona u Đulićima zapravo nastavak saradnje započete prošle godine, kada je odrađeno niz drugih projekata, a sve sa ciljem jačanja sektora civilnog društva. Odlučili smo se da i ove godine radimo sa organizacijama iz Teslića i prošle godine smo radili sa udruženjem distrofičara Teslić i Modus iz Teslića. Ove godine radimo sa Modusom i ovaj projekat je u suštini za jačanje organizacija civilnog društva, znači na vašoj ovdje opštini Teslić. Direktor škole u Đulićima, Brane Peolić, kaže da će planirane aktivnosti na uređenju sportskog poligona unaprijediti rad ove škole, te da će stvoriti kvalitetne uslove za razvoj sporta u ovoj najmnogoljudnijoj Tesličkoj mjesnoj zajednici. Radi se postavljanje zaštitnih mreža iza golova i postavljanje klupa oko poligona. Mislim da će sve ovo da unaprijedi rad škole i u vrijeme trajanja nastave, a i vrijeme poslije nastave, jer ovaj poligon će koristiti naši bivši i sadašnji učenici i iza mojih leđa možete da vidite omladince koji danas rade, a sve su to naši bivši učenici koji su prije par godina prošli kroz ovu školu i ostavili jedan svoj trag u svemu tom. Ukupna vrijednost planiranih aktivnosti na ovom projektu je oko 3.500 konvertibilnih maraka, pri čemu je predviđeno da se isti obim radova uradi i u mjesnoj zajednici Vitkovci.